Porodica je izvor zadovoljenja naših primarnih i međuljudskih potreba za sigurnošću prije svega, a onda i za ljubavlju, razumijevanjem, podržavanjem, poštovanjem, učenjem i samoostvarenjem. Danas poznajemo više porodičnih modela širom svijeta, od nuklearnih, jednoroditeljskih, miješanih, multietničkih, neformalnih partnerskih zajednica sa ili bez djece. Kakvoj god vrsti porodice da pripadamo, jedino je važno da se osjećamo sigurno, da se osjećamo voljeno, a Međunarodni dan porodice odlučili smo i danas da obilježimo zajedno sa mladim reporterima, a s njima će, za razliku od svih prethodnih gostovanja ovdje u studiju, razgovarati Nataša. Evo prilike da čujemo i neke detalje iz posljednjih crnogorskih istraživanja vezano za crnogorsku porodicu. Izvoli, Nataša. Hvala, Dajana. Baš kao što si rekla, i danas su sa nama mladi reporteri kampanje medijske pismenosti Birajmo šta gledamo. Danas svi zajedno slavimo Međunarodni dan porodice, a naši sagovornici su Matija Sekulić i Milica Vojošević. Matija, za početak, dobro jutro. Dobro jutro vama, dobro jutro svim gledalcima televizije Crne Gore. Hvala vam puno što ste podržavaoci ove naše kampanje. Istraživačka agencija Ipsos je za potrebe UNICEF i Agencije za elektronske medije u avgustu prethodne godine sprovela opsežno nacionalno reprezentativno istraživanje o tome kako djeca i roditelji koriste medije. Istraživanje je pokazalo da 1/3 roditelja ne ograničava svoje djeci da gledaju samo sadržaje koji su adekvatni za njihov uzrast, ali zato svaki 4. roditelj rijetko ili uopšte ne razgovara sa svojim djetetom o tome, o sadržajima koji zapravo nisu adekvatni za njegov uzrast. Takva djeca su, po mom mišljenju, zanemarena i zapostavljena, samo su prepuštena sebi medijima i prosto ne mogu da kažem da oni imaju tu kritičku svijest da analiziraju medije. Stoga bih na ovaj dan, Međunarodni dan porodice, poručio svim roditeljima da odvoje neko svoje vrijeme, da danas razgovaraju sa djecom o medijima, jer je jako bitno, zato što danas u ovom digitalnom dobu biti dobar roditelj nužno znači i pratiti svoju djecu, to jest da biraju šta gledaju, čitaju i slušaju. Pored ovih podataka, također ćete izložiti podatke o najtraženijim videomaterijalima na YouTube-u kada je riječ o crnogorskim korisnicima, ili tako? Tako je. Istraživanje koje smo dobili jeste da na YouTube kanalima najviše je traženo i gledano u stvari reality, što nas iznenadilo jer tokom istraživanja roditelji su obično, to je 71% roditelja rekao na pitanje koliko često gledaju reality emisije, rekli su da ili uopšte ne gledaju ili rijetko, što upravo pokazuje na to da je to odgovor koji je u društvu tražen i da i odgovori koje smo dobili nisu bili iskreni od strane roditelja, zbog čega apelujem na roditelje na ovaj Međunarodni dan porodica da budu pravi primjer djeci, zato što biti medijski pismen je važno, biti pravi uzor djeci je također važno kako bi oni znali šta treba se gleda, a šta ne, to jeste da znaju kritički da razmišljaju. Vaš događaj je danas u 10, je li tako? Imaćete i goste, pored naravno vaše riječi čuće se i riječ gostiju, je li tako? Da, imat ćemo profesoricu sa Filozofskog fakulteta Univerziteta Crne Gore, Lidiju Vujočić, koja će nam prekomentarisati određene podatke i dati, da kažemo, poruku svim roditeljima kako da koriste medije, i najvažnije da pomenemo Antonija Pušića koji je od početka sa nama i koji uvijek izdvaja vrijeme da u što većem broju naše podatke prikaže građanima. Također danas ovaj Međunarodni dan porodice proslavljamo zajedno sa Udruženjem roditelji i veliko nam je zadovoljstvo što će danas na našoj preskonferenciji imati priliku da govori izvršna direktorica tog udruženja Kristina Mihajlović. Smatramo da, to jest po našem istraživanju koje je sprovedeno, pokazalo se da većina roditelja prvi put konsultuje sa drugim roditeljima kada su u pitanju sadržaji, ako nisu sigurni da su adekvatni za uzrast njihovog djeteta. Tako da mislim da udruženje roditelji može da nam bude samo dobar partner u cijeloj ovoj priči i nadamo se da će doprinijeti, to je svakako će doprinijeti da svaka naša poruka danas dođe do svakog roditelja u Crnoj Gori. Možemo li još jednom da izdvojimo ove važne poruke sa vašeg događaja? Naravno, roditelji, odvojite svoje vrijeme danas i razgovarajte sa svojom djecom. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala vam puno.
A nama ne preostaje ništa drugo bez da mladim reporterima poželimo sreću danas na njihovom događaju i naravno da se pridružimo svim ovim apelima. Roditelji, pogotovo na vas apelujemo da prosto posvetite vrijeme vašoj djeci, da ih naučite da kritički razmišljaju o medijima i naravno da naučite svoju djecu da biraju kvalitetan medijski sadržaj. Ovim snažnim porukama završavamo terensko uključenje za ovo jutro.